Vijest kojom se startalo u jučerašnji dan je glasila. Vijesti u 60. Uhićen čelnik Hrvatske gospodarske komore Nadan Vidošević zbog izvlačenja 32 milijuna kuna iz komore. Slijedi ekskluzivna priča o uhićenju Nadana Vidoševića. Te večeri Nadan je saznao od svoga doušnika da oni dolaze. Alo? Čulo se sa druge strane telefonske žice. Je li to mogu mi ga popušiti? Bilo je to konspirativno ime Nadana Vidoševića. Da, ovdje mogu mi ga popušiti. Alo, ko je to? Ovdje Rogač. Njegov doušnik imao je konspirativno ime sezonskog voća. U proljeće se zvao Jagoda, u lito Dinja, a u jesen zimu je pokrivao s nadimkom Rogač. Reci Rogač. Oni dolaze ujutro, nemoj da te iznenade. Odzvanjalo je u Nadanovom srednjem uhu sljedećih desetak minuta, poput sirene za znak uzbune prije zračnog napada. Okrenuo se prema gospođi Vidošević, hineći bezbrižnost sa čvrstom odlukom da njoj ništa ne govori. A ona kao da je znala, baš to već je napravila je Rožadu. Nikad mu se Rožada nije učinila tako gorka kao večeras. Na stolu uz Rožadu stavila je novo otvoreni paket čačkalica. Zadnjih mjeseci to je redovito radila. Kao da mi je htjela poručiti. Ne čačkaj mečku, Nadane. On se okrene na prstima snažno, udarajući džonovima cipala o pot. Kao u sceni filma Ples na kiši sa Fredom Asterom. Zapjeva svojoj životnoj saputnici. Ti ne plaći, dušo moja, što je ovo zadnja noć? Nek me tješi ruka tvoja, ja uzoru moram poć. To se već je popeo na vrh Babilonskog hrama na svom skromnom imanju. Babilonski hram, koji se nalazi odmah iznad kokošinca, imao je tornjeve piramidalnog oblika sa svetištem na vrhu. Platforme su bile povezane kosinama sa lijepo uređenim stubištima. Bio je to eksponat koji je kupio na jednoj aukciji. Lako je uvjerio nadređene kako je to važna povijesna građa koju bi Hrvatska komora morala imati ako drži do sebe, do svoga ugleda i ugleda starih Sumerana. Lako mu je bilo uvjeriti svoje nadređene. Napravio je to govoreći sam sebi u bradu, jer on je sam sebi i nadređeni. Te noći nije spavao. A u zoru uskok me budi. Policija! O, policija, otvaraj! U sljedećem nastavku, ribanje i ribarsko prigovaranje. U policijskoj postaji, prevoz umjetnina i slikarskog opusa od Rembrandta do Van Gogha. I kako je na spominjanje Van Gogha, policajka Goga svako malo s treskom vrata napuštala prostoriju. Zašto Goga kopore na izleti vani? A ona misli da se ono Van Gogha na nju odnosi. Van Gogha, razumite? Jedna od najspominjanijih rečenica bila je nisam kriv, nego tko je kriv? Krivo je more, Jadranski radio.